pričuvne stanice policijske stanice Široki Brijeg. Bilo je 6 pričuvnih stanica, ukupno je bilo oko 223 djelatnika u Širokom Brijegu i plus aktivna policija. Znači to je pričuvna policija, 223, među kojima su bili i neki zapovjednici iz aktivne policije. Uglavnom to je prva, da ne kažem, oružana postrojba koja je bila legalna postrojba u to vrijeme odlukom predsjedništva SRBiH. Mobilizirani su i znači angažirani su da obavljaju svoje poslove, da pomažu policiji, a jednostavno i povod je bio dolazak srpsko-crnogorskih rezervista u Mostar 18. na 19. rujna 1991. godine. Bili smo na terenima i 92. bila je Gornja Donja Kozica, 93. mostarski tereni su bili sve, poginuli nismo imali, ranjeni je bila. Srećom poginuli nije bila. Recite mi, sjećate li se početaka, kako je sve to krenulo? Pa možemo početi i zaustavljanja tenkova povijesnog u Pologu. Već se tada vidjelo šta će se događati na ovim prostorima. Hrvatsko već pomalo je rat krenuo i u BiH da će doći. I mi smo u tom momentu nastojali angažirati ove policajce kako bi se pripremali za ono što nas čeka. Kažem, povod je bio dolazak tih srpsko-crnogorskih rezervista u Mostar 18. na 19. rujna 1991. I tada smo mi, znači od MUP-a smo dobili brzo javku da možemo mi angažirati svu pričuvnu policiju. I mi smo angažirali stvarno sve te ljude, 6 pričuvnih policijskih stanica, 223 ukupno djelatnika je bilo. Recite ako na početku kad je sve to krenulo, da li je bilo kakvog otpora ljudi da vam se priključe s obzirom na prijašnje vrijeme onog komunizma, da li ste imali problema sa ljudima da vam se priključe u pričuvne poslove? Ma nisu, ljudi su vidjeli situaciju, svak je bio svjestan o čemu se radi i šta, i mi smo jedini imali tada u tom momentu oružje. Znači policija je i aktivna i pričuvna, jer kao što je svima poznato, u svibnju 1990. JNA je otjerala sve oružje Širokog Brijega teritorijalne obrane, negdje oko 2500 pušaka je otjerano. Kako ste se vi domogli tog oružja? Pa mi smo imali svoje oružje, policija imala, znači na dan zaustavljanja tenkova, samo je Širok imao oružje aktivni i pričuvni policajac. Znači negdje oko 250 pušaka smo imali, ništa više Širok nije imao u tom momentu. Slavo sam što pričao za vrijeme zaustavljanja tenkova, da li je bilo oružja među našim narodom, mogućnost neke da se obrani u slučaju da dođe do neželjene situacije poput toga da tenkovi krenu na narod? Pa, možda je neko nešto imao pojedinačno, ali generalno slabo je bilo to i nije bilo organizirano. Još jednom ponavljam, samo je policija imala oružje. Možda ako gledate sad te slike, drugi dan u Pologu dole, pojavili se aktivni policajci sa dugim naoružanjem i narod je ta aplauzom popratio je to. Jer s druge strane je bila vojska naoružana, a policajci su prvi dan bili samo sa pištoljima. Tako da je to naišlo na veliko odobravanje kod okupljenog naroda. Jeste li morali birati stranu u tom trenutku? Jeste se bojali one JNA vojske i njihovih naređenja? Ma niko se o tom nije razmišljao. Išlo je se srcem tada, vidilo je se čemu to vodi. U Hrvatskoj je već krenulo, bilo je Borovo Selo, ako se sjećate, i tako vidjeli smo odgovorni ljudi šta nas čeka. Tako da su svi smo stali na ovu stranu. Hvala vam lijepa i sretnu godišnjicu vam želim.